To je mjesto uvijek bilo selo. Udaljeno je od Osijeka 4,5 milje na zapad, a od Valpovačke tvrđave pola milje, također prema zapadu. Svi su stanovnici seljaci, te su pod turskom vlašću bili Kalvini, no sada su katoličke vjere. Imaju kućice od pruča. U staro vrijeme ondje je bilo 1,5 selište. Koliba je u tursko vrijeme bilo 5. Koliko ih je bilo za kršćanske vlasti, ne znaju. Dužinom se ovo područje pruža do pola sata hoda, a širinom do 4 sata. Međe su na istok Tiborjanci, na jug Veliškovci, na zapad Vijangerevo, a prema sjeveru rijeka Drava. Posjeduje 150 jutara oranica dobre plodnosti. Nema nikakvih vinograda. Livade ima za 20 kosaca. Žirnih šuma na jednom dijelu ima 50 jutara. To je mjesto sada kraljevsko, fiskalno. Po turskom vlašću davali su porez obitelji Drašković, a turski zemljišni gospodar bio je Arzan Beković. Dobar dan, drage dame i gospodo, moje ime je Mihael Sučić i pozdravljam vas u ime Muzeja Belišće. Sada smo upravo čuli jedan dio iz izvještaja popisivanja koje je provela Dvorska komora u suradnji sa Habsburškom vojnom vlasti i naravno sa seoskim starješinama diljem Slavonije, Srijema i Baranje. Ovo je konkretnije bio dio iz izvještaja o naselju Gat. O naselju koje će 6. kolovoza imati crkveni god, odnosno kirvaj. Ovaj popis je napravljen 1697. i 1698. godine. Točnije, u Gatu su ti popisivači bili tijekom 1698. godine. Otprilike 11 godina, odnosno točno 11 godina od vremena kada je osmansku vlast ili, kao što se govori u narodu, tursku vlast, zamijenila Habsburška vlast. Tijekom 1680. godina događali su se mnogobrojni sukobi između Habsburške vojske i osmanske vojske, da bi 1687. godine i prostor koji je danas dio grada Belišća i prigradskih naselja pripao Habsburškoj vlasti. Budući da je nova Habsburška vlast dobila, odnosno osvojila veliko područje, prostor između Drave, Dunava i Save, odlučili su provesti popis stanovništva i naselja, odnosno potencijala za neki budući gospodarski razvoj. Kada promatramo ovaj sada popis, odnosno ovo popisivanje naselja Gat, ima nekoliko točaka o kojima bih htio malo više porazgovarati s vama. Recimo, udaljenost. Ovdje se spominje 4,5 milje udaljenost od Osijeka, odnosno između Gata i Osijeka. To je otprilike između 35 i 40 km. Uzimajući u obzir da je Gat krajem 17. stoljeća bio na prostoru malo sjevernije nego što je danas, a Osijek je bio na prostoru kao što je i danas, recimo da su popisivači krajem 17. stoljeća točno odredili udaljenost. Ali udaljenost od pola milje između Gata i Valpovačke tvrđave, koja iznosi preneseno 4 km, vidljivo je odmah na prvu da baš i ne drži vodu. Ali uzimajući u obzir da je to bilo u 17. stoljeću, naravno mi to promatramo kao povijesni izvor, odnosno kao promatranje tadašnjih službenika Dvorske komore i vojne vlasti. Zanimljivo je promotriti i demografsku sliku. U popisu se spominje da je tijekom turske, odnosno točnije osmanske vlasti, da su u Gatu živjeli Kalvini. A sada, kada je došla Habsburška vlast, da žive katolici, odnosno katoličko stanovništvo. Kada promatramo povijesne izvore, ali i literaturu, vidljivo je da je na prostoru današnje Slavonske Podravine, odnosno konkretnije sada naselja Gat, da je došlo do vjerskog prijelaza. Katolici su živjeli tijekom srednjeg vijeka i tijekom druge polovice, odnosno negdje do druge polovice 16. ili možda početka 17. stoljeća, a onda, budući da dolazi osmanska vlast od sredine 16. stoljeća i na prostor Slavonske Podravine, pa tako i na prostor Gata, dolazi do nedostatka katoličkog svećenstva, odnosno svećenstvo, biskupi odlaze s prostora tadašnje Slavonije, odnosno međurečja Drave, Dunava i Save,
u zapadnije krajeve ili u močvarne krajeve, odnosno krajeve u kojima baš i nije često prolazila osmanska vojska ili osmanski poreznici itd. Iz toga razloga iz sjevernijih krajeva dolaze propovjednici Kalvini i Luterani i samim time znamo točno iz povijesnih izvora tijekom 17. stoljeća u Gatu se ne spominju više katolici nego Kalvini. Nakon što je osmanska vlast otišla 1687. godine iz Gata i okolnih naravno naselja, dolazi Habsburška vlast i sa Habsburškom vlasti dolazi katoličko svećenstvo. I ponovno opet dolazi do vjerskog prijelaza, odnosno Kalvini koji su spominjani tijekom 17. stoljeća, od kraja 17. stoljeća spominju se kao katoli. Zanimljivo je još promotriti, zahvaljujući prijevodima i literaturi od strane povjesničara Ive Mažurana i Stjepana Sršana, kuće domaćine u naselju Gat krajem 17. stoljeća. Spominje se 11 kuće domaćina plus još jedan koji je živio na relaciji sjeverniji krajevi i naselje Gat. Sada ćemo samo spomenuti prezimena. To su Jovanić, Vučić, Salajić, Lonić, Ferenčević, Posavec, Isaković, Čelebić i ovaj što je živio na relaciji sa svojom obitelji sjeverniji krajevi, odnosno od Budima pa sve do Gata, Severić. Za kraj bi još htio samo spomenuti ovaj pojam uvijek, odnosno uvijek je bilo selo. Taj pojam su zapravo koristili najvjerojatnije seoski starješine u razgovoru sa popisivačima od strane dvorske komore i vojne vlasti. Oni su naglasili da je to uvijek bilo selo, a kad koristimo pojam uvijek, jednostavno taj pojam znači jedno dugačko, jako dugačko razdoblje. Ali kada uzimamo u obzir da oni u ovom popisu stanovništva, odnosno naselja Gat, spominju između ostaloga da ne znaju koliko je bilo za vrijeme kršćanske vlasti tijekom srednjeg vijeka kuća, odnosno kuće domaćina, vidimo da taj pojam uvijek možda zapravo samo obuhvaća razdoblje druge polovice 16. stoljeća i cijelo 17. stoljeća. Evo, drage slušateljice i slušatelji Gradskog radija Belišće, ovo je bio prvi dio o naselju Gat, zapravo o prostoru naselja Gat i stanovništvu krajem 17. stoljeća. Za kraj vam želim samo opet poručiti kao i uvijek, slobodno otiđite na Facebook stranicu Muzeja Belišće, označite se sviđa mi se i vidjet ćete neke stvari, odnosno podsjetit ćete se nekih stvari, možda ćete vidjeti neku zanimljivu informaciju i naravno slobodno posjetite i prostorije Muzeja Belišće od utorka do petka od 8 do 16 sati i ponedjeljkom od 12 do 20 sati. Hvala. U životu pamtimo samo najljepše trenutke, a to su uvijek oni provedeni u društvu dragih ljudi. Za dobro društvo tijekom cijeloga dana. Gradski radio Belišće.